Kvalitet dobrih političkih odnosa između Bosne i Hercegovine i Crne Gore uskoro bi mogli osjetiti stanovnici obje države i to kroz unapređenje životnog standarda najavila su dva premijera. Nadaju se da će to biti ostvareno do narednog zvaničnog susreta predstavnika dvije države kada očekuju potpisivanje nekoliko međudržavnih sporazuma, prije svega sporazuma o granici. Naš jedini susjed, s kojim razgraničenje nije sporno, spreman je s Bosnom i Hercegovinom otvoriti i pitanje dvojnih državljanstava. Zatim sporazum u oblasti turizma, sporazum o zračnom, o avioprijevozu, sporazum o socijalnom osiguranju i niz drugih sporazuma, dakle, koje su od interesa za građane jedne i druge zemlje. Crnogorski premijer kazao je da Bosna i Hercegovina i Crna Gora dijeli iste vrijednosti kada je riječ o regionalnoj saradnji, te poručio kako region mora nastaviti slanje pozitivnih signala ka Briselu. Ono što se od Bosne i Hercegovine sada očekuje jeste, kao što sam kazao, formiranje unutrašnjih institucija i prije svega otklanjanje svih prepreka na europskom putu. Potenciranje značaja euroatlantskih integracija za obje države bila je okosnica razgovora i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Naglašeno je da treba unaprijediti ekonomske odnose te više ulagati u putnu i željezničku komunikaciju. Ekonomske teme dominirale su i na sastanku crnogorskog premijera sa premijerom Federacije BiH. Nadam se da će nakon ovog današnjeg sastanka naša suradnja biti i konkretnija i bliža. Crnogorski premijer sastao se i sa političkim vrhom RS-a. U odvojenim posjetama razgovarao je sa entitetskim premijerom Aleksandrom Džombićem, a u ovim trenucima mu je sagovornik Milorad Dodik.